imamo mi ovdje sad oporuku. Znači, moramo pisati oporuku. Naravno, ja vjerujem da veliki broj vas ovdje, nas bolje kazati, ja sa vama, ne pišemo tu oporuku, jel' tako? Možda su neki napisali, a vjerujem da većina nije. Spavamo, ne pišemo oporuku, a ovdje se kaže ne trebaš čak da zanoćiš šta, ni dvije ili tri noći, da nema oporuka, da nije pod jastukom. Znači, kada su kod tebe oporuka. Naravno, poslije ovoga došli su ajeti koji govore o nasljednom pravu. I ti ajeti o nasljednom pravu i podjeli imovine među nasljednicima su dokinuli ovaj ajet. I ovaj ajet je stavljen u globalu van snage. Došli su ajeti koji govore o čemu? Ajeti koji govore o nasljednom, znači pravu. I došlo je drugo nešto. Došao je hadis Ebu Umame, koga bilježi Tirmizi, koga ocjenio vjerodostojnim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže inna Allahe a'ta kulli zi haqqin haqqahu la wasiyata li waris. Kaže čovjek, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah je dao svakome ko zaslužuje nešto, dao mu je, kaže, njegovo pravo. Nema oporuke nasljedniku. Nema oporuke kome? Nasljedniku. Znači, ne možeš oporučiti ništa kome? Nasljedniku. A šta znači hadis nema oporuke nasljedniku? Ovaj hadis znači nasljednici imaju šta? Tačno određeno koliko dobivaju. Žena umrla, muž ostoji za nje. Muž može dobiti ja polovinu, ja četvrtinu. Ne može izaći iz toga nikako. Nema treće opcije. Da sjedi i preračunava računa, kako god ja dobija polovinu, njenog imetka ja četvrtinu. Ovisno ima li ona djece sa njim ili sa drugim čovjekom. A muž iza žene dobiva četvrtinu ili, muž iza žene dobiva ja polovinu, ja četvrtinu, ovisno imali dijete sa njom ili sa drugom, ovisno imali ona dijete, djece sa njim ili sa drugim čovjekom, da bi njima nešto pripalo, a ona iza njega može dobiti ja četvrtinu, ja osminu. Je tako? Ovisno imali on djecu ili nema, sa kojeg od strane je bilo. Pa ako imaju djecu, onda biva mužu četvrtina, a ženi šta? Osmina, a ako nemaju djece, mužu biva polovina, a ženi biva koliko? Četvrtina. I nije bitno da li su djeca sa tim bračnim drugom ili su šta sa drugim.